Umirovljeni brigadir Hrvatske vojske Branko Borković, poznatiji kao Mladi Jastreb, imenovan je posebnim savjetnikom ministra poljoprivrede Josipa Dabre. A upravo ga je to ministarstvo teretilo za zanemarivanje životinja. Protiv njega je bila podignuta i kaznena prijava za ubijanje i mučenje životinja. Više Kristina Čirjak. Branko Borković, Mladi Jastreb, od zadnjeg zapovjednika obrane Vukovara do posebnog savjetnika ministra poljoprivrede. Za plaću od 1000 eura bit će zadužen za poslove savjetovanja vezano za razvoj ruralnih područja, razvoj fleksibilnog malog poduzetništva kao pokretača inovativnosti te konstruktivnog lokalnog partnerstva i aktivaciju lokalnih poljoprivrednih proizvođača. Mnoge je njegovo imenovanje iznenadilo jer proteklih godina, osim o njegovom ratnom putu, pisalo se o njegovom odnosu prema životinjama. Susjedi su se žalili da im uništavaju imovinu i usjeve, a ovako su za naše kamere govorili prije 2 godine. Svaka zasluga njemu, za sve ono što je on napravio, ali da li je to razlog da on terorizira godinama cijelo selo? Jeste li vi pokušali s njim razgovarati? Jes. I onda mi je rekao ovoga da je to u redu, kaj svinje rade i da će on sad krenuti u rat protiv sela. I drugi dan je raspustio konje. Nekoga štiti i gotovo. Tu policija dođe, policija svoje odradi. U javnost je dospio i video gdje pas grize konja koji je u teškom stanju. Očevici su tvrdili da su to Borkovićeve životinje, što je tada potvrdilo i ministarstvo u kojem je on sada savjetnik. Naveli su da pas nije cijepljen i da je grizao kobilu, a ona je Borkoviću oduzeta. Utvrđeno je da je počinjeno nekoliko kršenja propisa i zakona o zaštiti životinja. Za Možemo ovu članicu Odbora za poljoprivredu ovo imenovanje je nedopustivo. Jasno je sigurno iz ovog imenovanja da motivacija nije bila da se zaista savjetuje ministra poljoprivrede o ključnim problemima u poljoprivredi, jer da jest tako, onda bi svakako izabrali nekog daleko adekvatnijeg sa daleko većim znanjem i bez afera kakve je novi savjetnik imao u prošlosti i u vezi načina držanja životinja, ali i prigovora njihovih susjeda. U telefonskom razgovoru Borković kaže kako su sve te prijave za životinje bile fake news i da su sve sudske presude išle njemu u korist. Lani je prosvjedovao na Markovu trgu pa ga je premijer primio na razgovor. Ove godine je Mladi Jastreb na svečanosti HVA planuo zbog mjesta. Njegov izbor za savjetnika premijeru nije sporan. Pa ja mislim da je Branko Borković, Mladi Jastreb, sjajan čovjek i dobro da ga uzme. To je naš prijatelj i branitelj Vukovara. I neka ga uzme. Novi posebni savjetnik ministarstva poljoprivrede kaže da će mu fokus biti na ruralnom razvoju. Ističe kako ima najviše iskustva u organizaciji ljudi što je stekao u ratu, a brojni to zaboravljaju. U ministarstvu poljoprivrede o novom savjetniku ni riječi.